Dobar dan i dobrodošli na kanal Projekta Njemačka. Moje ime je Drago Jukić, ja sam autor svih tekstova na stranici, a danas ćemo ostati znatiželjni i krenuti sa jednom zanimljivom temom. Vrijedi li naša vozačka dozvola u Njemačkoj i kako promijeniti vozačku dozvolu u Njemačkoj? Prvo pitanje koje ćemo postaviti je vrijedi li uopće naša vozačka dozvola u Njemačkoj? Gledajte, ako dolazite iz Hrvatske ili iz neke zemlje Europske unije, onda vaša vozačka dozvola vrijedi i ne morate uopće mijenjati. Ako pak dolazite iz BiH, Srbije, Sjeverne Makedonije, vi ćete moći promijeniti vozačku dozvolu, a imate za to rok od 6 mjeseci. Ako pak dolazite iz Crne Gore, nažalost, morat ćete polagati iz početka, a kako položiti vozački u Njemačkoj, već sam imao u jednom drugom videu, gdje sam pričao sa instruktoricom iz Hrvatske koja radi i živi u Hanoveru. Sad, kako dobiti njemačku vozačku dozvolu? Pa, pod broj 1, ako ste kojim slučajem sa vozačkom dozvolom Europske unije, onda je bitno otići u Führerscheinstelle ili Straßenverkehrsamt, to je zapravo jedan ured za vozačke dozvole i ured zapravo za promet, koji se nalazi u većini slučajeva u Rathausu ili zgradi vijećnice. Tu trebate predati vaše dokumente. Ako ste iz Europske unije, znači dajete vašu staru vozačku dozvolu i dajete jednu biometrijsku sliku i to je to. Čekate 2 do 4 tjedna do nekih 40 eura. Ako pak dolazite iz BiH, Srbije i Sjeverne Makedonije, onda ćete morati uz biometrijsku sliku i uz staru vozačku dozvolu dati jedan ovjereni prijevod vozačke, osobni dokument kao putovnicu ili osobnu iskaznicu. I isto tako Meldebescheinigung ili potvrdu o boravištu. Sad pitanje kako prevesti i kako napraviti ovjereni prijevod vozačke dozvole u Njemačkoj. Pa ja sam zbog vas pretraživao po internetu i našao sam zapravo najbolji način kako da se to vrlo lako i bezbolno napravi. Ta se zove stranica Lingo King, a zašto ja volim Lingo King, objasnit ću vam sada. Pod broj 1 možete ne samo vozačke dozvole prevesti, nego možete i vjenčani list, rodni list, smrtni list, znači bilo koji prijevod diploma, sve što vam treba ovjereno će biti prevedeno. Pod broj 2, jednostavno proces je jako brz. Naručite, platite, preuzmete dokument. A sada ću vam pokazati na mobitelu doslovno korak po korak kako se prijevod vozačke dozvole naruči. Znači, prvo što trebate napraviti je otići na stranicu Lingo Kinga i onda, nakon toga, dođete na dio Führerschein Übersetzen lassen, znači prijevođenje vozačke dozvole. Ovdje možete izabrati jezik od kojeg ćete prevesti. Ja ću ovdje uzeti za primjer, ajmo reći, bosanski. I Ziel Sprache ili jezik u koji želite prevesti. Jezik u koji želimo prevesti je naravno njemački. Znači izaberemo njemački i ovdje piše da je prijevod ovjereni koji će biti priznati u njemačkim vlastima 49,87 eura. Sada možemo ići u Zusätzliche Optionen, znači to su dodatne opcije i možemo izabrati da želimo i sken naše ovjerene vozačke dozvole, ako kojim slučajem možemo samo poslati PDF format. Tu izaberemo ja, to će nas koštati 5 eura više i jednostavno idemo na kasu. Kada pritisnemo In den Warenkorb legen, sve ukupno smo ovdje dobili nekih 55 eura i sada jednostavno idemo zur Kasse. Tu se moramo logirati, znači ako već imamo ovdje prijavu možemo se logirati, ako nemamo registriramo se, izaberemo koju opciju ćemo napraviti, znači kako će nam doći. Kako ćemo platiti, možete platiti sa kreditnom karticom, možete platiti sa PayPalom, možete platiti sa SEPA lastschriftom, znači možete platiti sa normalnom preko pošte i jednostavno pošaljete vaš dokument, znači samo ga skenirate, prihvatite i za 4 do 5 dana će vaša vozačka doći na vašu poštansku adresu. Znači to je to što se tiče Lingo Kinga. A sada još jedno pitanje, zapravo možemo li voziti auto u Njemačkoj sa registracijama iz naše zemlje? To je zadnje pitanje koje svakoga zanima. Realno ne možemo voziti auto nakon 6 mjeseci zato što trebamo se osigurati u njemačkoj osiguravajućoj kući. A što se tiče njemačkih osiguravajućih kuća, tu sam isto napravio jedan video sa mojim cimerom i kolegom Ivanom, tako da možete i to pogledati. I još jedna stvar koju bih volio napomenuti, što se tiče vozačkih dozvola iz zemalja ne EU, Bosna i Hercegovina ima priznate dozvole od kategorije A, kategorije A1 i kategorije B.
Što se tiče kategorija za kamione, ipak ćete tu morati polagati određenu razliku. To bi bilo sve za danas, za ovu temu. Mislim da sam bio kratak i jasan. Htio bih vam samo još nešto napomenuti. Ako kojim slučajem preko Lingo Kinga uzmete iti jedan proizvod preko linka koji se nalazi dolje u videu, projekt Njemačka će dobiti malu proviziju koja uopće ne ovisi o vašoj cijeni, a puno će značiti rastu i razvoju projekta Njemačka. Zadnje pitanje za vas, koji ste vi problema imali sa provođenjem vozačke dozvole i koliko je vama zapravo trajao cijeli proces. To bi bilo sve. Lajkajte nas, subscribeajte se na kanal da čujete nove videe i to bi bilo to. Ako želite gledati ovako sličan sadržaj, slobodno pogledajte što smo dalje pripremili.